U istočnom Novom Sarajevu sa radom je počela predškolska ustanova Patrijarh Pavle, koju su u subotu svečano otvorili njegova svetost, Patrijarh Srpski Irinej i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Već prvog radnog dana ovo obdanište bilo je puno mališana, a mnogi roditelji željeli su da djecu upišu baš u ovu predškolsku ustanovu. Dječji smijeh, igra i pjesma već prvog radnog dana ispunili su prostorije predškolske ustanove Patrijarh Pavle u istočnom Novom Sarajevu. Svi su na svojim radnim mjestima, a vaspitačice vrijedno brinu o svojim grupama. Ajmo, Fićo, da vidimo kako slažemo te kockice. Da vidimo da li znamo, je li to zeko i ptičica, pa da probamo da složimo. Šta je ovo, Filipe? Bravo! Hajde se ti probaj svoju da staviš. Pa da to bude naša zajednička kućica. Aj probaj jednu stavi kućicu. Ti gožaj. Bravo, odlično. Koji je ovo broj? Dva. Bravo, odlično. I roditelji su zadovoljni uslovima u novootvorenom obdaništu. Ima cjelodnevni boravak, može se ostajati do pola šest u obdaništu. Zadovoljni smo uslovima, hrana, sve je okej kako treba. A i cijena je prihvatljiva i sve je okej. Zadovoljni smo svi, samo što bi trebao malo veći kapacitet biti jer ima puno djece. Ovo je super ovdje što je ugrađeno. Svaka čast. U predškolsku ustanovu Patrijarh Pavle kabinet predsjednika Srpske i opština Istočno Novo Sarajevo uložili su gotovo milion maraka. Obdanište je predviđeno za 100 predškolske djece i 20 u jasličkom dijelu. Ima još slobodnih mjesta, ali su kapaciteti gotovo popunjeni.